zanimljivu završnicu parlamentarne sezone. U samom finišu ovog zasjedanja Hrvatskog sabora imamo nekoliko tema. Ja sam htio reagirati na izjave Siniše Hajdaša Dončića, koji pokazuje zabrinjavajući nedoraslost bilo kada je izjave u funkciji predsjednika Saborskog odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost, bilo kada to radi kao čelnik socijaldemokratske partije Hrvatske. Dakle, njegove izjave u kojima on optužuje predsjednika Hrvatske vlade da laže, da je odgovoran za situaciju koja se dogodila sa viškom plina, da nije pratio situaciju. Pazite, o tome govori Siniša Hajdaš Dončić, koji je jučer pred čitavom hrvatskom javnosti svega nekoliko sati prije potpisivanja dogovora o privremenom funkcioniranju SOA-e rekao kao predsjednik Saborskog odbora za nacionalnu sigurnost da takvo rješenje nije moguće, a da se postigne da bi bilo protuzakonito. Dakle, impresioniran onime što je zadnje gledao, a nije pratio situaciju proteklih nekoliko dana, onom impresioniran dramatičnom obraćanju naciji Zorana Milanovića, čiji on teklič, on je smatrao da je dužan zastupati ono što je tada izrečeno i tako braniti Zorana Milanovića. Dakle, potpuno promašeno. Jednako tako su potpuno promašene njegove izjave da se na zabrinjavajući način vraćamo na kraj 90-ih. Pa ono što bi Hajdaš Dončić sigurno htio, da se vratimo na početak 2000-ih, kada je vladajuća koalicija, šestoročlan, na čelu sa socijaldemokratskom partijom, njegovom partijom, haračila po državnim institucijama i uništavala sigurnosni sustav Republike Hrvatske. Dakle, to se sigurno neće dogoditi. To da on kao čelnik socijaldemokratske partije, kao čelnik saborskog tijela, govori da predsjednik vlade laže, proglašava Tomu Medveda tekličem, Tomislava Medveda, potpredsjednika hrvatske vlade, generala hrvatske vojske, ministra branitelja, je uistinu nedostojno i mislim da je vrijeme da gospodin Dončić razmisli o tome da se počne baviti nekim drugim poslom, jer očito nije u stanju pratiti ništa što se događa, čak ni u onom dijelu za koje je izravno nadležan kao predsjednik odbora za nacionalnu sigurnost. Spreman sam odgovoriti na sva pitanja. Gospodin Hajdaš osim toga kaže da bi premijer trebao podnijeti ostavku, odnosno da je ovo situacija koja zahtjeva ostavku i nije zapravo jedini. Tu imamo čitav spektar oporbe koji tvrde da se mora utvrditi politička odgovornost i tu najviše se prstom upire i u ministra Filipovića i u premijera Plenkovića i u gospodina Barbarića. Nitko ne mora pozivati predsjednika hrvatske vlade da utvrdi odgovornost, on je to i sam najavio. Dakle, predsjednik hrvatske vlade je u situaciji sa viškom plina u ovom kontekstu, ne u kontekstu da ga ima, da će se koristiti za vlastitu proizvodnju, da će se prodavati na domaćem inozemnom tržištu, nego u ovom kontekstu koji je rezultirao ovim problemima, upoznat 30. lipnja kada se vratio iz Brisela sa sjednice Evropskog vijeća. I odmah je reagirao na prvoj sjednici vlade i izmijenio uredbu i riješio taj problem i najavio ono na što ga ovi bukači sada pozivaju, ali naravno sa jednom dodatnom argumentacijom u stilu Zorana Milanovića, to je lažeš, ostavka, treba se hapsiti itd. To je potpuno bespredmetno. Dakle, hrvatska vlada, Andrej Plenković, provode sve mjere, tražili su sva izvješća i rečeno je već i najavljeno je da će sa svime time biti izvještena javnost. U čemu je problem? Treba netko Andreja Plenkovića požurivati i poguravati u odnosu na to da utvrdi sve činjenice i da ako se utvrdi eventualna šteta, da se utvrdi eventualna odgovornost. Ne treba. To najmanje treba raditi Siniša Hajdaš Dončić. Pazite, zabrinjavajuća sklonost falsificiranja. Ja ću vas podsjetiti da je Siniša Hajdaš Dončić predsjedao sjednicom odbora za nacionalnu sigurnost, koji je donio zaključak kojem poziva predsjednika Zorana Milanovića prije 4 mjeseca da se očituje sukladno članku 66 zakona o obrani o prijedlogu vlade o imenovanju ravnatelja VSOA-e.
što je napravio Siniša Hajdaš Dončić? Došao ovdje pred vas i rekao je da je saborski odbor, doduše mimo njegove volje, u raspravi u kojoj nije sudjelovao, uopće nije sudjelovao, tražio od Zorana Milanovića da imenuje ravnatelja SOA-e, VSOA-e. To su za njega detalji. Ne bi trebalo biti za nekoga koji je predsjednik odbora za nacionalnu sigurnost. Nije isto tražiti kao saborski odbor imenovanje i tražiti od predsjednika države očitovanje da bi se proces mogao dalje nastaviti. I kada imate u tom mini spektru izravne odgovornosti Siniše Hajdaša Dončića takva proklizavanja, onda vam ne moram govoriti kakva proklizavanja se događaju kada uđe u neku drugu sferu o kojoj pojma nema, o kojoj, kao što sam kaže, čita u novinama i onda kao odgovorni političar izvodi zaključke iz zaključaka nekoga koje je nešto zaključio na temelju onoga što novine pišu. Ja ne kažem da treba bilo koju informaciju koja je javno objavljena zanemariti. I ona se ne zanemaruje. Ali na to nas ne treba pozivati Siniša Hajdaš Dončić, koji je sklon zanemarivati istinu, koji je sklon falsificirati čak i zaključke vlastitog odbora i koji se uistinu ponaša i nimalo mu ne smeta što je njega Zoran Milanović proglasio izdajnikom, pa je rekao da su izdajnici i svi oni koji s takvima piju kavu, pa onda otišao na kavu kod Zorana Milanovića, pa i njega kompromitirao kao izdajnika hrvatskih nacionalnih interesa. U ovom konkretnom slučaju ja se moram vratiti na Sinišu Hajdaša Dončića, laže Siniša Hajdaš Dončić. Ali nije bitno, koji još su mailovi objavljeni, a premijer je to znao tek nakon što se vratio iz Brisela. Kako? Ako je dobio 3-4 puta? Prvo, to što je neko poslao kopiju nekog dopisa na znanje vladi, pored živog resornog ministra, ne znači da je predsjednik vlade u svakom trenutku u to upućen i auditiran. Rekao sam, ali u ovom kontekstu, da se vratim, rekao sam i ponovit ću. Problem viška plina u ovom kontekstu o kojima mi sada govorimo se tamo ne spominje. Spominje se višak plina koji će se koristiti za vlastitu proizvodnju i za prodaju na domaćem i inozemnom tržištu. Jedan dio, vi ste očito pročitali više mailova od mene, pa ja neću glumiti Sinišu Hajdaša Dončića da vam bajam i na pamet odgovoram. Rekao sam vam na temelju onoga što znam kako stvari stoje. Ko je odgovoran, gospodine Kapulica? Rekli ste da premijer ne mora znati... Ja sam rekao da će kad se prikupe svi podaci, kad se utvrdi eventualna šteta, da će se utvrditi i odgovorni za tu, ako se utvrdi šteta, za tu štetu. Dakle, vi vjerujete premijeru... Pa mislim, mi sigurno nećemo napraviti stranačko povjerenstvo koje će raditi posao ni institucija, ni agencija koje su za to zadužene, ni regulatornih tijela. Dakle, znači, onaj model upravljanja Zorana Milanovića koji kaže, ja očekujem da će se na idućoj obraćanju za javnost pojaviti u odori vrhovnog zapovjednika Hrvatske vojske i on, dakle, se izravno obraća, ima u modelu upravljanja i shvaćanja funkcioniranja države i institucija. Dakle, kad čovjek kao vrhovni zapovjednik oružanih snaga se izravno obraća vojnicima i kaže, kome ne posluša, slijede sankcije. Pa neće predsjednik vlade izaći i obući se svečano s nekim blesimetrom i reći ovako, kome ne posluša, idu sankcije, umirovit ću ga, smijenit ću ga. Ne. Utvrdit će se kako stvari stoje, a onda će oni, ako se utvrdi da ne stoje dobro, oni koji su za to zaduženi, bit će im prepušteno da odrade svoj posao. Odnosno, oni će to napraviti bez toga, ako oni to prethodno utvrde. Dakle, tu nema nikakve dileme. Ne postoji nikakvo odsustvo volje. Nikakva politika koja bi to priječila da se ne utvrdi sve što je, i da ako se utvrdi da nešto nije kako treba da se to rješava. A ono što je važno, da je predsjednik vlade, čim je dobio tu informaciju, na prvoj sjednici vlade, riješio taj problem izmjenom uredbe i da, i uvijek, nemojte zaboraviti kontekst, dakle,
to vam isto kao i sa obnovom, nema sredstava, pa dođu sredstva, pa neće biti iskorištena, pa se treba produžiti rok korištenja, pa je to nemoguće. Jer se to nikada nije dogodilo, pa se to dogodilo, pa je moguće, pa se onda sredstva, pa se neće ipak iskoristiti, pa su iskorištena. I šta sad čekamo? Sad čekamo oporbu da nađe neku kuću, da nađe neku kuću preko koje će rušiti cijeli koncept obnove i reći da je to sve tričarija, da sredstva nisu uložena kako treba. Nemojmo zaboraviti kontekst. Kontekst ove priče, vlade Andreja Plenkovića i onoga što on radi je vrlo jasno. Nema popusta nikome, sve će se utvrditi i ako bude potrebno i sankcionirati. To je kontekst. Ne, od toga nema dalje. Nema laže, nema govori neistinu, nema neće, nema političke volje. To su tričarije na razini kako nažalost često čujemo i ovim prostorima gdje ne bi trebali tako govoriti. To su, ne znam, valjda neki misle da gube političko tlo pod nogama pa se idu vratiti u politički život na ovaj način, da dramatiziraju, da pretjeruju, da lažno optužuju, da kriminaliziraju. Ali nek poslušaju... Ja vam govorim, rekao sam i o HEP-u i o oporbi. Vlada Republike Hrvatske. Imamo objavljene dopise koje piše da je još u veljači predsjednik uprave kompanije upozoravao na štetnost odredbe i poziva da se žurno ona ukinuta je kadra. Koliko nakon toga? Višak plina se spominje u kontekstu koji sam vam rekao, a ne u ovom o kojem mi sada govorimo. Ali nije istina, spominje se i u ovom kontekstu. Dakle, ako sam ja nešto propustio, sigurno će, ja ne skačem ko Hajdaš Dončić pred rudo, sigurno će predsjednik vlade o tome izvijestiti vrlo skoro, kao što je u ostalom i obećao, jer od samog početka nikada mu nije bila namjera da laže, niti on za to ima razlog. Ne. Upravo suprotno. U interesu je i vlade i Andreja Plenkovića da se utvrdi potpuna istina. A potpuna istina se neće utvrditi na ovaj način kako to sada pokušava oporba skačući iz paštete i unaprijed donoseći zaključke. Takvih smo primjera imali već stotina. Pa valjda smo od toga nešto naučili. Možeš samo jedno pitanje, ne znam za Srbiju, dakle, 14.000 računa na Twitteru koji su agitirali za Vučića, jer se u Hrvatskoj stranke koriste takve metode, koristili svoje... Pa mogu reći za Hrvatsku demokratsku zajednicu nije da nemamo kompjutera, ali sigurno se time ne koristimo. Gledajte, ja mislim da su neke stranke potpuno na pogrešan način krenule u ovu izbornu kampanju. Prvo, prerano. Mi smo godinu dana do izbora, oni određuju kandidata za premijera. Jučer je Nino Raspudić govorio da su suverenisti bez ikakvih problema prihvatili da kandidat za premijera bude iz redova Mosta. Naravno da su prihvatili zato što znaju da se to neće dogoditi. Mogli su reći da su imati cijelu vladu i predsjednika vlade, ovi bi to prihvatili. Ali ono s čime se oni ne bave, evo ja da sam to jučer pitao u Otvorenom, ja se kladim da mi ne bi znali odgovoriti. Jučer su bili, u nedjelju su bili mjesni izbori. Mjesni izbori u Dalmaciji. Kako su oni prošli, niko od tih stranaka ne bi znao. Znate kako su prošli? HDZ dobio 62% glasova birača. Most od 6 mjesnih odbora je imao kandidata samo u 3. Domovinski pokret imao kandidata samo u 4. Hvali se kako su super prošli, jer su dobili 14% glasova. Domovinski pokret. Pa možda su tih 14% dobili zato što ovi dolje još nisu shvatili da Miroslav Škoro nije predsjednik Domovinskog pokreta. Dakle, oni, ali neću im ja davati savjete, ja ih podupirem, neka nastave dalje, ove metode mi sigurno ne koristimo, niti ćemo koristiti, niti su nam potrebne. Imamo članova i više nego dovoljno, svaki nek kaže 5 rečenica i nama će to biti dovoljno da ljudima približimo politiku Hrvatske demokratske zajednice da na temelju rezultata koje smo postigli i u ovom i u prošlom mandatu dobivamo i ovaj povijesni treći mandat koji je jako bitan za Hrvatsku jer će u tom mandatu morati biti riješena sva preostala pitanja pa ako hoćete i funkcioniranje nekih državnih institucija i regulatornih tijela i ovih za koje smo sad uočili da možda ne funkcioniraju na najbolji način. Možete pitati samo za HEP?
ali jeste li vi onda upoznati, jeste o tome razgovarali, jer je javio vladi da on ima plan za viškove? Nisam ja bio na sastancima u vladi, ja nisam vladni dužnosnik i nisam bio na sastancima. Ali vidim da recimo, za razliku od mene, neki oporbeni zastupnici imaju neke insajderske informacije, pa onda rade tiskovne konferencije ispred vlade i prepričavaju što se kao tamo pričalo, čisto sumnjom da su to vjerodostojne informacije i da su dobro namjerne. Dakle, nisam bio na tim sastancima, tako da ne mogu ulaziti u detalje. Hvala.